Dobra ideja najčešće nije dovoljna za uspjeh u poduzetništvu. Za to je potrebna i jaka edukacijska, mentorska, promocijska i infrastrukturna podrška, a sve to nudi Zagrebački inovacijski centar kroz svoj Startup Factory program. Prijave za ovogodišnje sudionike su otvorene, a traju do 14. listopada. Prijaviti se mogu svi oni koji imaju kreativne, inovativne tehnološke ideje koje se mogu pretvoriti u održive startupove. To su timovi koji još nemaju osnovanu tvrtku ili timovi koji već imaju tvrtku, ali do godinu dana starosti. Dakle, oni koji još nemaju velikog iskustva, zapravo za njih je cilj da to iskustvo što prije steknu kroz naš ubrzani program. Luka Mojkić član je jednog od 76 poduzetničkih timova koji su u posljednjih 6 godina prošli kroz ovaj program. Njegov startup bavi se proizvodnjom prirodne i funkcionalne hrane. Iako te 2018. nisu pobijedili, stekli su znanja i poznanstva koje su im omogućila da danas posluju vrlo uspješno, pa čak i šire svoje poslovanje. Startup Factory nam je pomogao utoliko što nam je jako otvorio vidike, što smo imali kvalitetne radionice i mentore koji su nas usmjeravali i što smo imali mogućnost zapravo validirati našu ideju, testirati proizvod na velikom broju ljudi i doći do nekih zaključaka i rješenja da bi kasnije od toga nastao cijeli projekt, odnosno danas i posao od kojeg živimo. Radi se o intenzivnom programu natjecateljskog karaktera koji mladim poduzetnicima pruža baš ono što im treba, vjetar u leđa. Svi izabrani sudionici dobit će znanje kroz radionice, predavanja i mentoriranje, a najbolji i financijsku podršku Grada Zagreba, ukupnog fonda od 800.000 kuna. Mi nudimo jednu cjelovitu podršku od toga da tu ideju izbruse u konkretan proizvod. Ovisno u kojoj fazi mi detektiramo koliko je zrela njihova ideja i da li je ona realna da se pretvori u jedan konkretan proizvod, da li taj proizvod, odnosno definiramo koji je minimum proizvoda koji se može pružiti tržištu, da se testira među svojim korisnicima budućim. Radimo na pomoći u izradi strategije, marketinga, razvoja proizvoda, izrade poslovnog plana, potencijalnih izvora financiranja, razvoja tog proizvoda i naravno njegovih marketinških aktivnosti. Nakon zatvaranja prijava slijedi selekcijski proces, te će u program biti izabrano ukupno 12 timova. Startup Factory završava velikim finalom 23. studenog na Startup konferenciji Zagreb Connect. Definitivno bih dodao da ljudima da se odvaže, da probaju, ništa ih ne košta. Na kraju dana to je par minuta pičanja, kako kažemo, svoje ideje iz koje može nastati posao od kojeg ćete sutra živjeti i uživati u tome.